Što je veza između sinusne infekcije i zubobolje? Veza između sinusne infekcije i zubobolje obično se pojavljuje u gornjim zubima, osobito u stražnjem dijelu usta. Sinusi mogu postati upaljeni, što uzrokuje stvaranje guste sluzi koja sprječava pravilnu drenažu. Kada se to dogodi, povećava se pritisak i može uzrokovati boli i infekciju kod nekih ljudi. Zubar može odrediti imali problema sa zubima prije slanja pacijenta liječniku ako je potrebno liječenje sinusitisa. Zubobolja je čest razlog zbog kojeg pacijenti posjećuju stomatologa. Zubar obično provjereva apsces, šupljenu ili bolest desni kako bi utvrdio je li bol bolesnika povezana s oštećenjem zuba. Oni koji melju svoje zube tijekom spavanja također mogu osjetiti nelagodu ako stomatološki ispit isključi bilo kakav uzrok za bol, liječnik uha, nosa i grla može provjeriti uzroku je li bolest sinusna infekcija. Sinusitis obično proizvodi simptome koji oponašaju prehladu, gripu ili alergije. Curenje ili noš česti je znak, kao i postnosna kapljica i glavobolja. Kada virus napada sinusne šupljine, cijelo lice može naduti, uzrokujući bolne bolove. Neki pacijenti smatraju da je hrana smiješna zbog sluzi oko pupoljaka, a oni mogu izgubiti apetite. Drugi pate od vrućice i umora. Infekcije sinusa i bol u zubobolji povezani s tim stanjem obično se liječe antibioticima i dekongestivima. Nazalni sprejevi mogu pomoći pristanjivanju sluznice koja začepljuje nosne šupljine. Ekspektorans također može pomoći u razvijanju sluzi tako da se može pravilno odvoditi. Antihistaminici se ponekad propisuju ako nelagoda potječe od alergija. Glava sadrži sedam sinusnih šupljina, a svaka od njih može se zaraziti. Šupljina nazvana maksilarni sinus obično je povezana s boli zuba jer se sluz mora pomicati prema gore kako bi se izlučila iz te šupljine. Kada maksilarno područje ne uspije učinkovito pomaknuti sluz, ono se može akumulirati i zaraziti, što dovodi do bolova u gornjim zubima, koji mogu zračiti u čeljust i uši. Home lijekova može pomoći olakšati simptome sinusna infekcija. Para može biti djelotvorna za otpuštanje sluzi i pražnjenje. Duboko disanje preko lonca kipuće vode može pomoći ako se radi nekoliko puta dnevno koristeći ručnik preko glave kako bi spriječili izlazak pare. Povećanje unosa vode također pomaže u stanjivanju sluznice koja začepljuje nosne šupljine.